Znači, ovo je formalni korak zahtjeva za članstvo Hrvatske OECD koji se napisao u proljeće 2017. godine. Kao što vidite, ta rana ulaganja na početku mandata su se pokazala uspješno. Hrvatska je danas 2024. više od godinu dana u šengenskom prostoru i europodručju, a na domak smo članstva u OECD-u. Podsjetit ću, naši pregovori vode se sa organizacijom koja od svih do sada u koju smo god ulazili ima sustav primanja u članstvo koji bih ja nazvao najfleksibilnijim i najnepredvidljivijim od svih drugih, gotovo da je aleatoran. Naime, OECD je globalna organizacija najrazvijenijih zemalja svijeta i nastoji u svojoj politici proširenja voditi računa o nekom globalnom balansu. Kada smo mi krenuli 2017. jasno da smo bili nekakav outsider, onaj koji dolazi zadnji, koji je najudaljeniji od konvencija, standarda i različitih pravnih instrumenata OECD-a, a ispred nas su bile zemlje poput Brazila, Argentine, Perua i na razini Europske unije, Bugarske i Rumunjske. Međutim, kako je vrijeme prolazilo, mi smo kao neka mala kornjača sustavno i polako radili svoj posao i svoje zadaće, pa smo u odnosu na ove koji su krenuli malo ranije u trku, došli prije Bugarske i Rumunjske i u šengenski prostor i u europodručje, a okolnosti koje su se u političkom, ekonomskom i financijskom smislu događali usporedo s time i u Brazilu, i u Argentini, i u Peru, odvele su njih, što se tiče fokusa na članstvo u OECD-u, u neke druge smjere. I onda kad je ovdje u rujnu to bilo, došao Matijas Korman, novi glavni, taj sad već više nije novi dvije godine, gdje smo surađivali s Angelom Gurijom, koji je bio sjajan i vrlo naklonjen Hrvatskoj, Matijas Korman, donijevši u Zagreb prvi ekonomski pregled Hrvatske kao prvu stepenicu verifikacije ispunjavanja kriterija, onda smo u razgovoru s njim, a i u njegovim javnim nastupima mogli vidjeti da je Hrvatska daleko od onoga koji je ušao zadnji taj proces od ovih šest zemalja, nego da je zemlja koja je izrazito napredovala i sada se nalazi među onima koji bi izgledno trebali prvi ući u OECD. Što se tiče kalendara, to je najzanimljivije, OECD tu planira za Hrvatsku još jedan ekonomski pregled. On bi prema njihovoj dinamici aktivnosti trebao biti u rujnu 2025. Dakle, malo više od godinu i pol dana od danas. I taj zadnji ekonomski pregled trebao bi dati cjelovitu sliku hrvatske spremnosti za članstvo OECD. Nakon toga slijedit će formalne procedure na razini država članica. Mi smo u malo užem sastavu od ovoga boravili u Parizu na vijeću OECD-a 30. listopada i vrlo detaljno izložili sve reformske napore koje ulažemo pred poslanicima koji se tamo bave našim temom, zajedno sa svojim suradnicima svaki dan. I dojmovi tog sastanka od strane gospodina Kormana, s kojim smo se vidjeli više puta nakon toga, su itekako pozitivni, kao i rad svih naših eksperata iz brojnih resora koji sudjeluju u nizu tijela OECD-a i koji temeljito gledaju resor po resor kako Hrvatska napreduje.